Pozdravljam vas poštovani slušatelji na početku još jednog zrcala radio postaje Mir Međugorje. S vama će biti Jure Vasilj i Marija Duganđić. Tema našeg današnjeg zrcala je Međugorje, Božji zahvat po blaženoj djevici Mariji, 34 godine milosti. Jesmo li razumjeli i prihvatili, mi kao župa, crkva u Hrvata općenito i odjeci u svijetu, da bi sve to posvijestili i ponovo se vratili izvorima? S nama su uvijek sugovornici, ljudi koji su to živjeli od prvih dana, duboko, intenzivno i iskreno. Tako je i danas s nama u studiju sestra Marina Ivanković. Sestra Marina, dobro nam došli. Hvaljeni si Marija, hvala još jednom na pozivu. Pozdravljam sve slušatelje radio postaje Mir Međugorje. Evo samo za početak par riječi o vama da slušatelji znaju tko je naš današnji gost i tko nam govori. Sestra Marina Ivanković rođena je 1961. godine u Bijakovićima, župa Međugorje. Poslije završene srednje škole zaposlila se u općini Čitluk kao činovnica. Nakon 2 godine rada u općini odlučuje se na redovnički život i 1982. godine odlazi u samostan školskih sestara Franjevki u Bijelo Polje. Redovničko odijelo oblači 1984. godine, zatim odlazi u Zagreb gdje završava institut za crkvenu glazbu. Sada već 6. godinu radi i djeluje u župi Posušje, u pastoralu djece i odraslih. Evo, sestra Marina, prošli ponedjeljak smo čuli kako ste dobili redovnički poziv, zapravo bila je Gospa koja je dotakla vaše srce. Čuli smo nešto i o tim prvim danima, a sada nam probajte nešto reći o tome, koliko možete naravno. Što je Međugorje za vas kao časnu sestru? Što vam je dalo? Ja sam tu rođena. To je moja župa. Nekako osjećam se kao svoj na svome, pa tako i ne razmišljam što mi je Međugorje dalo. Na kraju krajeva dalo je mene kao redovnicu, kućeš većega dara. Tu u ovoj župi sam djelovala 2 godine i nosim u svom srcu, čini mi se, svaki dio te župe. Mogu reći, nadam se da se drugi neće ljutiti, na primjer moji poslušaci, gdje sada djelujem, da 3/4 moga srca je ovdje. Sretna sam kad vidim mnoge hodočasnike koji tu dođu i osjećam da je svaki hodočasnik dio mene. Ne želim se javno hvaliti da sam iz ove župe, jer nekada pomislim jesam li ja zaslužila biti ovo što jesam. Ali na kraju, tu je naša draga Gospa koja u tišini hrani moje srce i daje mi nekako snagu da se nosim sa svim životnim poteškoćama. Sada jedno malo osobno pitanje, ali zaista mislim da to ne smijemo preskočiti. Na 20. obljetnicu ukazanja, to je 25. lipnja 2001. godine, doživjeli ste jedno posebno iskustvo. Evo, recite nam nešto o tome. Odmah na početku da kažem da je to osobna milost. Kako sam djelovala u župi Svetog Ćirila i Metoda u New Yorku 10 godina i te godine 2001. došla sam na odmor i baš na godišnjicu sam došla u sakristiju pozdraviti sestre. Jedna od sestara mi usput reče da se u crkvi kod Gospina kipa nešto događa. Ljudi nešto vide. Ja sam samo to zanemarila. Domalo vremena i ja sam čula neki žamor i vidjela sam možda njih 10 do 15 kako uzdižu ruke prema kipu. To je trajalo jako kratko. Iz znatiželje sam ja sišla dolje pred oltar i u jednom trenutku se pojavio neki mali sivi oblak i iz njega se pojavio lik mlade žene. Znam samo da mi se ruka lijeva gotovo oduzela. Ništa nije govorila. Vidjelo se da se lik miče i da usporeno otvara oči i zatvara. Bila je tako mila. Imala je nekako izbočene jagodice. Isto tako kako se pojavila,
tako je nestala kao da ju je onaj oblak skrio, progutao. Ja vjerujem da je to bila Gospa, da je to bio dar meni za 20-godišnjicu ukazanja. Opet kažem, to je osobna milost. Vidioci kažu kad vide Gospu da se ta ljepota ne može opisati, da je to nešto, da ne postoje riječi. Ali evo ja bih vas ipak pitala, kako je ta lijepa mlada žena za koju vjerujete da je bila Gospa izgledala? Od uzbuđenja. Ja stvarno nisam mogla sve vidjeti. Pitali su me, sjećam se pokojni fra Ljudevit Rupčić pitao me kako izgleda, kako. Ja sjećam da je nešto bilo sivo, sivi oblak, sivo, vjerojatno da je taj i veo bio sivi. Znam da je svjetlucalo. Više sam se nekako usmjerila na lice njeno. Možda imala negdje 18 do 20 godina. Znači mlada osoba. Skroz mlada. I nekako to je poseban bio doživljaj i vidjelo je se kako je se micala i još moram spomenuti kako sam je vidjela samo do pasa. I sjećam se sljedeće uveče, ja sam sanjala donji dio haljine, sanjala sam, znači nešto mi je falilo, nešto tako sam nekako osjećala se i vjerujte mi, bio to poseban doživljaj, poseban. Kako ste se osjećali? Pa uzbuđeno, rekla sam lijeva ruka mi se tako oduzela da sam je jednostavno držala. I mislim da sam gotovo mjesec dana osjećala neku nesigurnost u toj ruci. Znači tu je srce, lijeva strana, vjerojatno prejako uzbuđenje. A drugi ljudi koji su tu bili, znači drugi ljudi su osim vas to vidjeli? Da, oni su isto vikali, ja sam to osjetila kraj sebe, u stvari dalje od mene malo. Ovi oko mene nisu vidjeli to. Nisu vidjeli, ali ovi tamo dalje vidjela sam da dižu ruke. U crkvi dalje? U crkvi, znači misa je bila vani. Crkva isto bila dupkom puna, ali njih 10 do 15, ne znam baš koliko. I sjećam se da su naše 3 sestre sjedile tamo ispred Gospina kipa u onim klupama, one ništa nisu vidjele. Evo, one su vidjele mene, valjda čule su da sam ja vidjela i pitala su me nakon par dana šta si vidjela i one su vidjele kako su ovi vikali kao da nešto žele dohvatiti i tako. Ali to je bilo nešto izvanredno, nešto što je čudesno. Znači u prepunoj crkvi ljudi samo 10-15 ljudi je da, to samo vidjelo. Toliko, samo jedna grupa ljudi. I sjećam se da vidioc Ivan sutra u Gaju imao svoj govor i da je spomenuo da su neki ljudi vidjeli kao sinoć, tu već na godišnjicu, da su vidjeli Gospu. I ništa više nije dodao Ivan? Ništa više Ivan nije dodao. Ništa, ja sjećam da je to rekao. A kada ste Gospu vidjeli, ona ništa nije govorila? Ništa nije govorila. Samo je rekla sam kako je bila mila, nekako izbočene jagodice, samo nas je gledala. I nekako je desnu ruku je ispružila, a lijevu je držala bliže tijelu. I samo nas je gledala, kao da nas je nekako svojim pogledom blagoslivljala. Teško je to svakako opisati, pretočiti u riječi koliko bi mi to god željeli podijeliti sa našim slušateljima. Evo vidimo, sestra Marina, i po vašem životu da su za Božji plan potrebni ljudi koji će ostaviti svoje mreže i poći loviti na Božju riječ. Ovdje susrećemo mnogobrojne hodočasnike, voditelje molitvenih skupina diljem svijeta nastalih kao plod Međugorja, organizatore, voditelje hodočašća, svećenike. Kakvim vidite odjeke Međugorja u svijetu, u crkvi u Hrvata? Evo i tema naše emisije 34 godine milosti. Jesmo li mi razumjeli i prihvatili Božji zahvat po Gospi? Ja se divim mnogim hodočasnicima koji tu dođu bezbroj puta. Rećemo, kada ja odem na neko hodočašće, na primjer, bila sam u Lurdu 2 puta i mislim da mi je to dovoljno. Onda se pitam, tko zove sve te ljude ovdje? Što ih privlači? Pa naravno da je Bog po Mariji taj koji ih privlači i zove uvijek iznova. Oni su se dakle odazvali
i to su za mene veliki plodovi. Bila sam u Americi i znam da su tamo jako prihvaćena ova ukazanja, barem u New Yorku gdje sam bila. Kad bi me netko upitao odakle sam i kad bih im rekla, odmah bi im se lica ozarila. Zato mislim da i crkva u Hrvata većinom pozitivno razmišlja o ovom fenomenu. Ja sam optimista i vjerujem da nas je većina razumjela i prihvatila ovaj Božji zahvat po Gospi. Poštovani slušatelji, pratite Zrcalo, radio postaje Mir Međugorje. Razgovaramo o Gospinom dolasku među nas sa sestrom Marinom Ivanković. 34 su godine milosti. Evo, rekli ste malo čas, sestra Marina, da se zapravo čudite, divite kako ti ljudi neprestano dolaze, što ih tu zove. Što možemo iščitati iz činjenice da mladi rado dolaze Gospi i u Međugorju se osjećaju kod kuće? Vidimo na međunarodnom susretu mladih ljeti, silna vrućina, more blizu, odmor. Ne, oni dolaze tu, ustraju, dolaze. Pa evo, odgovorit ću kratko i na to pitanje. Znači, svjedok sam mnogih hodočašćenja mladih. Naravno, oni koji idu pješice posebno. Evo, rećemo iz Posušja, gdje se sad nalazim. Na primjer, za godišnjicu te festival mladih, kada naša Frama ide organizirano u Međugorje. Kažu, kada dođu blizu Međugorja, iako su skapali od umora, osjete neko posebno ozračje u zraku. Sva bol nestane kada kroče na to, kako oni kažu, sveto tlo. To je ta Božja milost koja na poseban način djeluje nad ovim mjestom. Osjećaju se kod kuće jer je ovdje majka. Hodočasnici iz inozemstva, sestra Marina, u Međugorju zaista nalaze svoj dom. Tu je majka Marija, prihvaćaju Gospine pozive, oduševljeno žive svoje obraćenje. A mi ovdje u Župi, u Hercegovini, kako vidite ovaj tijek svih ovih godina? Mnogi tu dolaze da se nahrane duhovno, jer je tu majka koja ih čeka iz dana u dan. A gdje je majka, tu je naravno i dom. Negdje nas vrijeme raznese, ne stižemo držati se onoga bitnoga što smo sa zanosom prihvaćali. Ali ipak negdje u dubini duše je ostao onaj prvotni zanos kada smo sa velikim zanosom hrlili majci u zagrljaj. Sestra Marina, Župa Međugorje, vaši Bijakovići, gdje ste rođeni, nekada i sada. Gdje smo sada? Župa kao župa nije više kao što je nekada bila, a nismo ni mi više isti. Kao što sam već rekla, vrijeme nas je negdje pregazilo, ali u biti ljudi s kojima sam provela jedan dio svoga života još su tu na svome. Rado ih sretnem kada prođem kroz Međugorje, Bijakoviće i popričam s njima. Kako radim u pastoralu, tako pokušavam s mladima, posebno iz ove naše župe, nekad doći u kontakt i rado slušaj kad im pričamo o ukazanjima. Nekako se užive i onda osjetim nisto izgubljena djeca. Kako mnogi govore, izgubili su se, izgubili nisu, rado oni to slušaju. Počima od svojih u kući, jer imam dosta od brata i sestre, mislim ima nećaka dosta, tako. Znači, rado slušaju kad im pričamo o tome, posebno prvim danima ukazanja. Ja bih naravno željela da sve bude kao što je bilo prvih dana, ali život je učinio svoje. Jednom sam već negdje spomenula kako Gospa u svojim ukazanjima zna često reći: draga djeco, živite li vi sve ovo što imate? Koliko će Gospa ovdje biti na ovako poseban način, to me previše ne opterećuje. Meni je važno da je ona među nama i njena prisutnost je ujedno i posebna milost za sve nas koji smo povjerovali. Evo, za naše slušatelje možda koji nisu bili s nama prošlog ponedjeljka,
Možete li samo za sam kraj nešto reći o tome kako nosite u srcu te prve dane? Rekla sam kako sam ja s vidiocima, jednostavno bili smo jedinstveni prvih dana. Prošli su ono najgore što se moglo dogoditi, maltretiranja od policije i tako. Kažem, kad ih sretnem, kao da sam prvih dana s njima. Jednostavno, mi smo ti dana bili jedinstveni. I nekako čovjek se radostan nekako, osjeća tu radost u sebi, kad sjeti prvi dana. I to uvijek nosim u svom srcu. Duboko u svom srcu. Evo, došli smo do kraja, poštovani slušatelji, ovog susreta sa sestrom Marinom. Za sam kraj, sestra Marina, jedna vaša poruka našim slušateljima. Evo, da kažem, uvijek iznova Gospa nas potiče da svoj život predamo Bogu. 3 ključne stvari na koje nas Gospa potiče su molitva, mir i obraćenje. Kako ćemo moliti ako mira nemamo? Bez mira je teško rasti u svetosti, a bez toga dvoga nema obraćenja. Sestra Marina, od srca vam hvala. Bogu hvala. Evo, poštovani slušatelji, čuli smo kako je sestra Marina Ivanković, koja je rođena u Bijakovićima u Župi Međugorje, proživjela i živi Gospin dolazak među nas. Nama svakako poticaj osluhnuti to i ponovno probuditi u sebi onaj žar prvih dana, a to nas i sama Majka Marija često u svojim porukama poziva. Dakle, vraćati se izvoru, ne naviknuti se na stanje milosti u kojemu živimo. Do našeg sljedećeg susreta na Radio Valovima, mir i svako dobro vam žele Jure Vasilj i Marija Dugančić.